Gledajte. Ovo je naš glavni ured, tu se ne događa ništa zanimljivo, pa ćemo nastaviti malo naprijed. Hvala samo da prođemo, hvala ti. U druzi DIP bavimo se mladima s teškoćama u razvoju i psihosocijalnom funkcioniranju i glavni nam je zadatak pružanje podrške. Ovo je crtalonica, ovdje se događa cijela naša akcija. Ono što naši volonteri ovdje rade je pružanje socijalne podrške i druženje sa svojim vršnjacima, što je ono što našim korisnicama najviše fali. U 2020. godini imali smo preko 3000 volonterskih sati i preko 60 volontera. Naši volonteri volontiraju dugotrajno i sa svima sklapamo volonterski ugovor. Ovo je trenutačno naš kreativni kaos. Imamo jako puno šivaćih mašina na kojima učimo naše diplomce da šivaju. Naši proizvodi izgledaju ovako, vrlo su šareni, dinamični i nesavršeni kao i svi mi ovdje. Na početku svake akademske godine imamo osposobljavanje za volontere na kojem oni dobiju sve potrebne informacije kako bi bili što uspješniji u svom volonterskom radu. Kasnije, jednom mjesečno, održavamo supervizije za naše volontere na kojima oni mogu postaviti bilo koja pitanja koje imaju i riješiti nekakve nedoumice vezane za njihov rad. Nastavljamo dalje prema našem dnevnom boravku. Ovdje se naši diplomci i volonteri druže u svoje slobodno vrijeme. U DIP-u mi je jako lijepo volontirati, divni ljudi, divna atmosfera uvijek i to ono što me ispunjava. Završavamo sa glavnom prostorijom za predavanja. Ovdje imamo grupnu terapiju za naše diplomce, za roditelje održavamo razno predavanja, sređujemo kompjutere. Ovo je naša klopaonica, ovdje imamo marendu, svaki dan ujutro pijemo čaj. Diplomci, mahnite nam! Ajmo još jedan put, to malo jače, može da? Ajmo. Bok! Varo, kaj niste imati?